U tijeku je treći modul video kao dio projekta medijske kulture. Organizatori cijelog projekta su Telecentar Zagreb, Učiteljski fakultet i Udruga Mediji. Polaznici su mogli naučiti osnove fotografije, zvuka i videa. Što vas je navelo na sudjelovanje u ovom projektu? Htjela sam osnovna znanja koja sam stekla na fakultetu ponoviti i produbiti. Kao prvo znatiželja, a isto tako jedan interes za medije i za sve ono što nam se sad događa. Kako ste saznali za taj projekt? Saznala sam na način da me kolegica s fakulteta obavijestila o tome. Jedna moja prijateljica koja je članica Udruge Mediji mi je javila za tečajeve i ja sam se priključila. I što zapravo očekujete da ćete naučiti od ovog projekta tečaja? Pa očekujem da ću steći osnovna znanja o medijima, o snimanju, načinima snimanja, montaži itd. Pa dobiti neka nova znanja, produbiti nešto što znam, posvijestiti se što je bitno, a isto tako mislim da su premalo zastupljeni mediji u vrtićima, školama, pa mislim da bi trebalo poraditi na tome i malo proširiti u tim djelatnostima.